Ej ljudi, upali smo u opaku lovu na tri projekta. Na tri projekta zaradili smo lijepo, sve super, sve pet. Međutim, ajmo sad malo povući košnicu, stati na loptu, hladne glave i tople kave, proanalizirati stvar za neke nove iduće pobjede. Zato ostanite sa mnom do kraja, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme, da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, subscribe, klik, uključite zvonce i ulazite u ovu našu ovdje priču i možete pratiti ove godine, iduće godine, sve ovo što mi ovdje analiziramo, pratimo, njuškamo cijeli ovaj kripto svijet, pa možda i zajedno s nama i naletite na neki projekt, ko će ga znati? A ako ste već stari gledatelj ovdje na kanalu, e onda slobodno, bez imalo ustručavanja, bez imalo srama, jedan jedini like ovdje stavite i tako ćete puno podržati i ovaj video i razvoj ovog kanala. Hvala vam najljepša od srca svima. Napomena svima vama koji možda ne znate, www.kriptoteme.io, to je naš portal koji razvijamo od 1.6. Zaista smo onako all in u toj priči i bit će nam čast i zadovoljstvo tu i tamo kad uhvatite vremena, kad kažete sami sebi, ajde idem se sad malo zavaliti na kauč, popit kavicu, idem pogledati što ima novoga u kripto svijetu, slobodno možete otići na kriptoteme.io, pogledati šta se događa, baš se trudimo svakodnevno i eto, tu i tamo kad uhvatite neku naviku, bacite oko. I evo ovdje imamo baš ovaj vijest, Ivan Andrejević, djeca od 19 godina misle da su provalili burzu. Ivan je jučer bio gost na kanalu. Ovaj video, ovaj intervju, ako još niste, traje sat vremena, svakako kasnije možete potražiti ovdje na kanalu Kripto teme. Čaj, kavica, cigara, chill, ne znam ko voli kako. I pogledajte ovaj intervju, ja se Ivanu zahvaljujem još jednom od srca što je bio gost na kanalu. Ovako ljudi, ovo će biti više priča o tri projekta bez da pričamo o ta tri projekta, zato jer je imena ovdje čak toliko nisu ni bitna, s tim ćemo se baviti večeras i za 8 sati u live streamu koji imamo za članove kanala, tako da ako ste član kanala i za 8 sati se naravno vidimo sa pitanjima, sa odgovorima, sa onim našim analizama, istragama i sve ono što radimo u tom dijelu kanala. Ako niste član, onda ćete se učlaniti u ovaj kanal pa ćete nam se pridružiti i tamo. Ova tri projekta o kojima ćemo sada pričati, sva tri smo otkrili ove godine baš u tom dijelu kanala koji mogu gledati samo članovi kanala. Neki su rasturili, neki su i na puta 10 bili, neki ubili smo s njima i tako dalje. Međutim, sada projekti kao projekti nisu važni. Znači, radi se o projektu Hello, radi se o projektu Book i radi se o projektu Njum. Danas je svima pažnju privukao projekt Njum koji je eksplodirao, možda čak pogriješim, ali mislim nekih 30% danas. Eksplozija. Book je privukao pozornost cijele kripto zajednice zadnjih nekoliko dana kad su ljudi osvijestili šta se tu radi, ko su investitori, što razvijaju, u kojem pravcu idu. Ludilo. Hello, već 1000 puta ispričana priča, sve super, sve pet. Međutim, znate li što je zajedničko za ova tri projekta? Znate što je zajedničko njima? Nama, koji smo ih otkrili u datom trenutku. Znate što im je zajedničko? Evo, Njum je eksplodirao danas. Book je eksplodirao prije tjedan, dva dana, tri, tako nešto. Hello je cijelo vrijeme eksplodira. Mi smo te projekte našli u drugom mjesecu. Znači, drugi, treći mjesec. Dolazimo sada do toga. Disciplina, strpljenje i biti s glavom unutra. Zašto pričamo o tome? Zato jer je danas 12. mjesec. Od 2. 3. mjeseca do 12. koliko se stvari u vašim životima izdogađalo, koliko toga. I koliko je važno kad pronađete neki projekt, zaista biti sa glavom unutra da vi ste svjesni jedan kroz jedan da ne može danas ići to the moon. Sutra da ne može ići to the moon, preko sutra ili zapreko sutra. Ako se dogodi kroz 10-20 dana, ako vas tržište nagradi pa zaista nešto eksplodira, odlično, puna šaka brade, dogodilo se super, eksplodiralo i to je to. Međutim, što je zajedničko za ova tri projekta? Zajedničko je to da smo ih istrpili od 2. mjeseca do 12. Još možemo mi istrpiti s njima svakakve faze. Zašto je ovaj sad eksplodirao? Koje vijesti su se dogodile? To ćemo sve kasnije sad, jer sad mnogi pitaju se zašto je ovaj eksplodirao. Navikli smo, ok, Jure razvalili sa Hello, ok, razvalili su sa Bukom. Sad se svi pitaju koji je sad Njum.
Koji je sad taj, zašto je taj razvalio? E pa taj smo isto otkrili u trećem mjesecu. Sve znate, videa su na kanalu. Cijele ove godine članovi kanala znaju koji je proces bio i sa ovim projektom. I evo sad, ludilo, eksplozija. Ubijamo. Međutim, šta je bilo ključno ovdje? Kad pronađeš neki projekt, vjerovati u njega. Vjerovati u njega. Jer ako zaista vjeruješ u neki projekt, i ako on ima ovakvu putanju, a ti zaista vjeruješ u taj projekt, onda zanemariš sve ono što je vezano za cijenu. I cijena ne kontrolira tvoju emociju, nego pratiš progres. Što ti ljudi rade, što je rekao Ivan Andrejević jučer kad je bio gost na kanalu u intervju koji ćete kasnije pogledati, siguran sam, ili ste ga već pogledali. Da li bi to iz tog projekta, da li će to tvoj susjed koristiti za godinu dvije? Da li je taj projekt ima potencijal da tvoj susjed koristi za godinu dvije? Da li taj show ima potencijal da tvoj susjed upali televizor i gleda? Svaćate, da li ima utility, da li ima upotrebljivost? I ako vi vjerujete da taj neki projekt će napraviti nešto, ako vjerujete, onda vas ne hvata panika ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje. Znate zašto? Zato jer ima ona izreka na Wall Streetu, ništa, by the way, prije te izreke, ljudi, ništa u ovom videu nije financijski, ništa nije kripto savjet, kripto tržište je rizično. Vi za sebe preuzimate vašu vlastitu odgovornost svakom kupovinom, svakom prodajom, za svaki vaš potez u kripto svijetu. Ja na ovom kanalu samo pričam jednu svoju priču, govorim svoja mišljenja, svoje stavove, ne dajem savjete, nisam ovlašteni financijski niti kripto savjetnik i molim vas to tako shvatite. Sami istražujte, sami radite što god želite. Ovaj projekt ovdje, sad kad pričamo za njum, on je imao ovakvu putanju ove godine. Ja sam ga kupovao cijelo vrijeme i kad je dotaknuo svoje dno cijelo ovo vrijeme. Kupovina, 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 kupovina. I sad kad je on napravio ovo, sad se ljudi pitaju kako su sad opet zaradili, kako su opet razvalili, kako to sada da su opet ubili sa nekim projektom, kako to da je od ove ovdje cijene, od nedavno cijena sada x3. x3 čovječe. X3 ljudi, sad odjednom vidio ovo, imaju još jedan projekt na kojem su na X3. Kužite, evo gledam stanje novčanika i smješkam se. I ja i svi moji članovi kanala. Zašto? Zato smo vjerovali u ovaj projekt. Ali ona stvar što je najgora, mi smo ga kupili tu. Mi smo ga kupili tu. I mi smo u jednom trenutku bili na X5. I kad je bio na X5, tada, znači ova moja ovdje investicija mi je bila na X5, ja sam rekao ljudima, prerano, ja to neću prodati. Neću prodati, nego ću ga dokupljivati. I kupovao sam u cijelom ovom procesu vamo i sada sam sa svim ovim kupovinama ovdje već na X3. I imam sve ono što sam kupio ovdje, zato jer ja vjerujem da ti ljudi mogu neki rezultat napraviti. Nemojte ovo shvatiti kao financijski savjet, kao kripto savjet. Ako ulažete u ovakve projekte, bilo bi dobro da se pokrivate sa Bitcoinom, jer ovi projekti mogu propast, mogu sutra propast. Da se pogrivate sa Bitcoinom, pa tako i ako vam propadnu ovakvi projekti, da znate za godinu, dvije ili tri, jednog dana kad Bitcoin eksplodira, pa vam napravi taj puta dva, barem će vam vratiti uloge. Nemojte sad prodati kuću, prodati ženu, prodati bubreg i ići ove projekte jer ih je Jura spomenuo. Pustite projekte jer ih je Jura spomenuo. Idemo se baviti, kao što kaže Alex Becker, sa strategijama, pa vi nađite neke svoje projekte. Morate znati da su članovi kanala Kripto teme ubili na ovim projektima. Ali ja se kladim, to sam već rekao, da su još više novca zaradili na nekim svojim projektima ove godine koje su sami iskopali po principima i metodama koje sami razvijamo kroz naš dio kanala za članove, gdje idemo u te priče, u te istrage, u te potrage takvih projekata. Tako da nemojte sad, zato jer je Jura nešto spomenuo, vi to kupovati. Pustite vi što je Jura spomenuo, idemo vidjeti kako mi pronalazimo takve projekte. Ovaj projekt ovdje, na kojem smo mi na X3, još nije na niti jednoj mjenjačnici na svijetu. Niti jedna centralizirana mjenjačnica, a mi smo već na X3. Pazite koliko smo rano. Ovaj ovdje projekt, Book. Projekt Book na kojem sam ja sada, public je video pa neću reći koliko. Članovi kanala znaju koliko sam ja u plusu na ovom projektu. Već sada, ovaj projekt još nije na niti jednoj mjenjačnici. Svaćate u kojem mi pravcu idemo i gdje mi idemo kopat, u koju dubinu i koliko daleko neke projekte. Mi idemo sa tom strategijom onog trenutka kad projekt postane vijest, kad cijeli svijet sazna za njega i kad svi krenu kupovati i razmišljati o svojoj strategiji, idem ja na tom projektu uhvatiti puta dva, da smo mi već u tom trenutku na puta pet, puta šest. Slična je situacija sa projektom Hello.
Ljudi sada u svijetu razmišljaju da li da kupe projekt Hello i da idu hvatat puta 2 ili puta 3. Mi smo skoro na puta 10. Već sada. I taj neko kad ide hvatat puta 2, mi ćemo biti na puta 20. Ako on uhvati puta 2. Koliko je važno rano kopat. I zato, ako vas zanimaju Pavelove presice od Jerome Pavela, ako vas zanimaju kamatne stope, ako vas zanima makroslika, ako vas zanima da li će XRP biti svjetski primjenjiv jednog dana kad se nešto poklopi, ako vas zanima majnanje, ako vas zanima finance projekti, ako vas zanima koliko jako može ići Solana, ako vas zanima ko je jači Ethereum ili Cardano i tako dalje, to ništa nećete pronaći ovdje na kanalu. S tim se bave mnogi drugi, ja im skidam kapu i neka se bave i respekt i poštovanje za svakoga kolegu, svako ima svoju strategiju. Ovdje mi samo tražimo ovakve, kopamo ovakve i evo projekt, moja iduća kripto istraga koju spremam, projekt koji ide idući, uskoro, koji ćemo načet u dijelu kanala za članove, token još ne postoji. Da li shvaćate koliko rano idemo? Koliko rano idemo i koliko rano kopamo. Znači, naš sljedeći projekt koji ćemo kupovati vjerojatno sa novcima od prodaje ovih projekata je projekt koji još nema svoj token. Ne da li je na nekoj mjenjačnici, nema ga nigdje, ne postoji, ali će postojati uskoro. I opet dolazi iz ove entertainment industrije i opet dolazi na blockchainu koji mi volimo pratiti i tako dalje. Uglavnom, ono što želim reći, ako želite u kriptu zaraditi preko noći, ako želite uložiti danas, danas je srijeda, da zaradite do sutra, sutra četvrtak, da to prodate i da u petak idete vani jer vas čeka tamo neka teta u separeu, onda ovaj kanal nije za vas. Onda ovaj kanal nije za vas, nema danas do sutra, studiozno, jako puno neprospavanih noći, jako puno istraga, jako puno primjernih golova i projekata na kojima ćete možda izgubiti, mi smo izgubili na mnogima i nije nas sram, jer kad pogledamo što smo napravili na ovima, svako bi potpisao te slatke, slatke poraze. A oni na tribinama, oni vam uvijek mogu klicati. A, koji si gol primio, a, koju si utakmicu izgubio i tako dalje. Nema veze, mi smo osvojili naslov. Ono što ću vam reći za sam kraj, obavezno, ako niste, intervju sa Andrejevićem, pogledajte, mislim da je bilo jako zanimljivo i ako niste član kanala, bit će nam zadovoljstvo da vas pozovemo da se učlanite u kanal, da nam se pridružite. Evo večeras u 8 sati imamo live stream za članove. Ako imate neka pitanja, pridružite nam se s pitanjima, jedni drugima pomažemo, družimo se, volimo se, poštujemo se već nekoliko godina bez jednog jedinog povišenog tona, bez jedne ružne riječi. Jedna ljubav obostrana sa svih strana, tako da vjerujem da ćete uživati i u tom dijelu kanala. Tako da, eto, od srca neki moj lagani osvrt na sve ovo, disciplina, long term, nema ništa preko noći i uspjeh će doći. Jao, kako smo složili rimu. Vidimo se!